Evo, ja sam Davor Škorić, imam 56 godina, iz Zagreba sam, ekonomista po struci. Imao sam velikih problema sa dioptrijom, sa vidom još kao dijete. Od svoje 10. godine sam nosio kontaktna sočiva ili kontaktna leća, s tim da se to pogoršavalo iz godine u godinu. Onda sam u nekoj svojoj 53. godini čuo za sveti vid, mada su mi roditelji sugerirali. Odlučio sam se doći ovdje napraviti pregled. Sve je prošlo bolje nego što sam očekivao. Ja sam sad ovdje 7 dana nakon druge operacije, pa eto koliko je moje povjerenje u te ljude, u tu kompaniju, u tu kliniku, da sam bez imalo razmišljanja se odlučio nakon dogovora za prvu operaciju i drugu raditi. Ovdje su zaposlenici napravili veliki posao jer je dioptrija bila velika, bilo je velikih priča oko narudžbe svega toga da bi se to ispoštovalo mene kao pacijenta i da bi se odradilo da bude sve u najboljem redu. Visoka dioptrija, pogoršavalo se, godine su nekakve došle, vid ti slabi, treba ti vožnja, radiš posao, ovo, ono. Dioptrija je bila plus 15,5 na oba od ovoga. Znači prvo smo lijevo oko radili jer je kao bilo slabije, ispalo je super i točno nakon godinu dana sam operirao i drugu. Dioptrija velike komplikacije su se očekivale, ali ljudi su to uspjeli, liječnici ovdje, doktori, u svetom vidu to riješiti na najbolji mogući način. Kirurgija, ko da sam sjedio na kavi sa prijateljem i pričao. Bez trunke boli. Ko da nije ništa rađeno, eto. Lokalna anestezija, kapi. Gledam, pričam sa profesorom koji mi je operirao. Sam je rekao gotovo, šta gotovo, nije počelo. Tako je bilo prvi put, tako je bilo sad drugi put. Evo me, 7 dana nakon druge operacije, sretan, zadovoljan.